Zahvaljen Isuse i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. Sve vas srdačno pozdravljam u još jednoj emisiji na temu status hrvatskih studija. Na sjednici Senata Sveučilišta u Zagrebu održanoj 10. prosinca odlučeno je da hrvatski studiji dobiju status fakulteta za područje humanističkih i društvenih znanosti, a za njegova privremenog dekana imenovalo je profesora Pavu Barišića. Senat je dao suglasnost rektoru da imenuje dekana i prvi saziv fakultetskog vijeća. Rektor Sveučilišta u Zagrebu, profesor Damir Boras, imenovao je dekana kao i privremenog ravnatelja ustanove, ali i 34 člana fakultetskog vijeća. Još 6 članova tog vijeća, studentskih predstavnika, izabralo je Studentski zbor Fakulteta hrvatskih studija. Njihova zadaća je da pod nadzorom osnivača pripreme početak rada ustanove i prirede opće akte. Dekan Barišić u zajedništvu s fakultetskim vijećem i administrativnim osobljem novo osnovanog fakulteta, ali ipak još uvijek postojećih hrvatskih studija, započeo je pripremne radnje kako bi realizirali povjerenu im zadaću. No u jeku pripreme, dio javnosti potpomognut ministricom znanosti i obrazovanja, gospođom Blaženkom Divjak, predsjednikom Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja Vilimom Ribićem i velikim dijelom medija, započelo je sustavno opstruiranje Fakulteta hrvatskih studija i to s plasiranjem neistinitih informacija, ali i zastrašivanjem kako djelatnika fakulteta, tako i studenata. Sjetimo se samo naglašavanja kako je DORH podnio žalbu Visokom trgovačkom sudu na upis Fakulteta hrvatskih studija u sudski registar pod navodnim znakovima sindikalnih aktivnosti u medijima, postavljajući pitanje o statusu studenata, diploma, isplate plaća djelatnicima i slično. A danas je objavljeno da je Visoki trgovački sud Republike Hrvatske donio 4. veljače ove godine rješenje kojim je kao neosnovanu odbio žalbu Ministarstva znanosti i obrazovanja protiv upisa Fakulteta hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu. U ovim događajima, statusu Fakulteta hrvatskih studija, studijskim programima i drugim pitanjima, u studiju Radio Marije razgovaramo s našim gostima. Profesorom doktorom znanosti Pavom Barišićem, redovitim profesorom povijesti filozofije i dekanom Fakulteta hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu. Profesorom doktorom znanosti Antom Čovićem, redovitim profesorom etike, prorektorom Sveučilišta u Zagrebu za organizaciju, kadrovski razvoj i međusveučilišnu suradnju, ali i prvim voditeljem hrvatskih studija. I Vlatkom Smiljanićem, studentom diplomskog studija povijesti, članom studentskog zbora Fakulteta hrvatskih studija i jednim od studentskih predstavnika u fakultetskom vijeću. Dragi gosti, dobrodošli u studiju Radio Marije. Dobro večer. Dobro večer. Evo, u uvodu sam ja toga već naznačio o čem ćemo mi razgovarati. Pa, profesore Čoviću, vi kao prvi voditelj hrvatskih studija, zajedno ste podizali instituciju hrvatskih studija sa sadašnjim dekanom, profesorom Pavom Barišićem, pa možete li nam u nekoliko rečenica zapravo reći nešto o hrvatskim studijima, o samim počecima? Dobro, budući da ste rekli nekoliko rečenica, dakle neću moći osvrnuti na cjelokupnu povijest hrvatskih studija koja već sada će ide prema dovršavanju 3. decenije. Povijest hrvatskih studija je bila zapravo povijest jedne borbe za autentičnu ideju hrvatskih i autentičnu misiju hrvatskih studija koja je bila jasno definirana 92. godine kada smo krenuli sa jednogodišnjim studijem hrvatske filozofije i društva, koja je od samog početka naišla i stalno nailazila na otpor, na razne devijacije. Ta povijest je bila vrlo turbulentna, razne su dogodovštine bile kroz nju, tako da nju ćemo morati sastaviti u zagrade, ali ono što je njoj bilo zajedničko, to je što ono što bi se moglo reći da na ovoj kratkoj povijesti hrvatskih, dugoj zapravo povijesti hrvatskih studija se zapravo zrcali povijest, novija hrvatska povijest i ono što se je zbivalo u hrvatskom društvu i državi. I neki dobar doktorand bi mogao iz tog materijala povući jednu sjajnu paralelu o devijacijama koje se događale u ovoj novijoj hrvatskoj povijesti od državnog osamostaljenja. One su sve jasno oslikane na toj instituciji, tako da sam često puta govorio kako bi hrvatski studiji mogli biti case study za stanje u hrvatskoj državi. No, pustimo sada tu zapletenu povijest decenijsku. Ono na što sad se možemo osvrnuti i ograničiti, to je zadnjih 5 godina. Mm-hmm. Dakle, ovaj najnoviji ciklus, tako da kažemo, najnovija epizoda, kako god da to nazovemo, ona je počela 2014. godine kada je ministar znanosti
tada je bio ministar Mornar, uputio pismo očekivanja Hrvatskim studijima u kojem je bilo točno naznačeno što u Hrvatskim studijima ne valja i što bi trebalo napraviti. Dakle, na temelju akreditacijske preporuke, odnosno mišljenja stručnog povjerenstva koje je bilo ovaj put vrlo kompetentno i dobro je shvatilo probleme Hrvatskim studijima, on je izdao pismo očekivanja u kojem je u biti ukratko naveo sve te nedostatke, ali oni su se svodili na prvo na jedan nedostatak profila, nedostatak fokusa, koherencije i onda u skladu s time i taj nedefinirani pravni status, odnosno položaj na sveučilištu. Kada smo dobili to pismo očekivanja 2014. mi smo na sveučilištu, od uprava sveučilišta, sam u prvom redu naš rektor, profesor dr. Damir Boras, a onda i mi ostali koji smo bili u upravi, mi smo se odlučili s tim problemom uhvatiti u koštac, to nije bilo jednostavno. Krenuli smo naprosto u jednu zahtjevnu, zamašnu reformu institucije, zatečenog stanja institucije Hrvatskih studija. U sklopu te reforme, prvi korak koji je bio, mi smo imali jednu nemoguću situaciju jer je Fakultet družbe Isusove kao jedna vrlo ugledna i važna institucija za povijest, za Hrvatsku povijest obrazovanja, visokog obrazovanja u Hrvatskoj, se našla kao taoc ove jedne neriješene i čudnovate i nemoguće, možemo reći, institucionalne situacije na Hrvatskim studijima. Dakle, jedan takav ugledni i važni fakultet, umjesto da bude uključen u sveučilište u Zagrebu kao ravnopravni fakultet, njega su tamo zarobili u jednoj nelogičnoj konstrukciji Hrvatskih studija, gdje je praktično taj fakultet bio odjel nečega što je bio centar kao podružnica sveučilišta u Zagrebu. Dakle, iz toga je vidljivo kakva je to situacija bila. Naša metodologija rada u toj reformi je bila da se najprije riješi problem Fakulteta družbe Isusove. Pa smo onda proveli sve što je bilo potrebno i na kraju je se riješio taj problem i Filozofski fakultet družbe Isusove je postao Fakultet filozofije i religijskih znanosti. Paralelno je išao, odnosno sukcesivno bi rekao, ne paralelno, je išao proces ovog, tak da kažemo sada, ostatka. I na temelju toga je formirano jedan odbor koji je pratio, to sam bio na čelu tog odbora, tako da mi smo vrlo studiozno tome svemu pristupili i donijeli smo nakon dosta sjednica na tom odboru preporuke odbora za reformu i praćenje transformacije Hrvatskih studija. Te naše preporuke je Senat usvojio, temeljem tih preporuka je 17. siječnja 2017. godine stvoren odjel za Hrvatske studije, što je bila jedna stepenica više u odnosu na centar. Ovi naši pratitelji, tako da ih nazovem, koji su nas svaki naš korak pratili sa najgorim izvrtanjem, medijskim linčom, negativnim konotiranjem svega, oni su to onda izokretali pa su rekli da je odjel degradacija odnosno na centar, što je besmislica, jer odjel kao takav je definiran u zakonu kao institucionalni oblik koji može poprimiti pravnu osobnost, centar ne može, pa iz toga je dovoljno vidljivo da je odjel napredak ili unapređenje u odnosu na centar. No, već tada je bilo jasno rečeno da je cilj Fakultet Hrvatskih studija, dakle pravna osobnost, a onda je, opet da zovemo ove naše pratitelje, oni su cijelo vrijeme onda na ovaj odjel, njima se nije sviđao ta forma odjela, pa su nalazili koje kakve, sad to nije potrebno ovdje izlagati, a onda su rekli da ne može nikako biti odjel, da ne valja i tako dalje, a onda kad smo osvojili fakultet, onda su rekli da im ne valja fakultet, pa su ga nisu dali upisati, to je sad ova situacija koja se upravo danas u javnosti raspravila, to je sa ovim upisivanjem fakulteta Hrvatskih studija u sudski registar, time je ta stvar zapravo okončana i više u biti ni ovi najorganiziraniji zlonamjerni pratitelji više ne mogu ugroziti projekt Hrvatskih studija. Evo, spomenuli ste ovaj prelazak iz centra u odjel i svima je bilo jasno zapravo kud se ide, u kojem smjeru se želi i što se želi postići s tom promjenom, ali tada se sjećamo, svjedočimo zapravo i onim nekakvim studentskim prosvjedima koji su bili organizirani, pa čak je bilo u medijima
skoro pa nemoguće da dođe pravi i točan istinit glas što se događa sa hrvatskim studijima. Medijska prašina se podigla na temelju neistinitih iskaza i priča i pričica onih neistomišljenika. Nekako dobronamjernici su mogli steći već tu dojam da se tu radi o nekakvim osobnim borbama. Pa ne bih rekao osobnim, ali da se radi o ideološkim, političkim borbama, to da. Ako se tu javljaju osobni momenti, oni su isključivo u toj funkciji, a ne obrnuto. Tadašnja situacija je bila, dakle, uvjeti u kojima je provođena ova reforma su bili krajnje nepovoljni. Dakle, sve se je radilo, ali mi nismo, nije nas to pokolebalo, nismo dali da nas to pokoleba, mi smo znali kojim putem idemo i da to mora završiti tako kao što je sada dovršeno, ali je bila, konstantni su bili napadi. E sad, ti napadi su bili, oni su bili ideološki motivirani, sve drugo bi bilo banaliziranje problema. Kako sad definirati tu ideološku poziciju iz koje su hrvatski studiji napadani? Tu vam ne funkcioniraju klasični politički dihotomije kao ljevica, desnica, partizani, ustaše, ne znam ja čime se sve služimo u ovom našem političkom prostoru. To je naprosto jedan novi fenomen koji ja sam mu dao naziv, ja sam to nazvao destrolucijom, definirat ću odmah taj termin. Destrolucija znači sustavna destrukcija vrijednosti autoriteta i institucija i posebice oni koji su važni za nacionalni i kulturni identitet. I tu se u tom nacionalnom kulturnom identitetu krije ta krajna motivacija formiranja ove grupacije. Naravno da u toj grupaciji destrolucijskoj, ja sam to nazvao u jednom programskom tekstu koji je objavljen u Univerzitasu, taj medijski linč i tu medijsku hajku koja je bila konstantna iz koraka u korak koje smo radili, to sam nazvao destrolucijskim orkestrom. I naveo sam tamo čak i imena, znao se ko svira flautu, ko trubu, ko prvi, ko zadaje takt i tako dalje. To je sve bilo toliko prepoznatljivo, toliko uvježbano, toliko uigrano da smo mi odmah znali ako sada jedan novinar kaže ovo, onda oni pet koji su sigurno večer prije toga čuli rekli sad ćemo ovako pa ćemo onako. Dakle, mi smo po tim teškim uvjetima radili. Srećom, kasnije se u sklopu sveučilišta dobro etablirao ovaj medijski projekt Univerzitasa, tako da smo tek kroz tu novinu mi dobili situaciju da nešto da kažemo ove pravo stanje stvari i onda se tek stvorile te dvije strane, tako da kažem, u javnost. E kad imate organiziranu medijsku kampanju, onda imate jedan strašno štetan dojam, dakle kad vam taj orkestar zasvira, jer oni su išli upravo na taj cilj da kad oni zasviraju po svojim partiturama, da se onda dobije slika da je to javnost. A to uopće nije javnost, to nije uopće interes, kako oni vole kazati, u interesu javnosti je da nekog stalno pljujete. To ne može biti u interesu javnosti. To su ti bili teški uvjetima u kojima smo sjajno uspjeli. Dakle, dvije iz reforme hrvatskih studija nastale su dvije izvrsne visokoškolske, dva nova fakulteta, dakle Zagrebačko sveučilište je bitno obogaćeno i bitno je obogaćeno, kad se vratimo na hrvatske studije, da je dobilo jednu identitetsku instituciju u području visokoškolstva i znanosti, što je normalno za svaku državu i svaki narod u Europi, ali kod nas se je to moralo satanizirati. Zamislite vi da neko u Americi na ovaj način ili američke studije ili ne znam British Council ili ne znam druge kulturne nacionalne institucije koje se brane nacionalnim identitetom i kulturom da ih netko, još možda netko to može osporavati na ovakav ružni način negirati iz nekakve sfere ovih takozvanih nevladinih udruga i tako dalje. Ali da bi jedno ministarstvo sustavno takvu instituciju onemogućavalo i svim sredstvima, to je teško zamišljivo. Ja mislim da ovo što je ministrica radila sada, jer ona je glavni akter toga,
Jer najodgovorniji su oni koji to rade iz državnih institucija, jer ako sindikat ne mora imati na brizi nacionalni interes ni kulturni identitet, oni imaju, naročito ovaj koji je izgubio kompas, ovaj Ribićev sindikat koji više ne služi ničemu, ne služi svojoj osnovnoj funkciji da bude sindikat, jer to nije socijalna institucija, nego politikansko-interesna institucija u kojoj je jedna grupacija ljudi, ovi je zasjela na vrh, oni sigurno imaju i materijalni koristi i drugih dalje i vode svoju politiku. Oni ne moraju podržavati identitetske institucije jer ne odgovara njihovu interesu, njihovom ideološkom profilu. Ali ne može ministrica biti u tom kolu. A ministra koja se sad pokazala takvu zlonamjernost do razine zloćudnosti, ja mislim da ako postoji centar moći u politici u Hrvatskoj, da sada je vrijeme da je se lijepo zahvali i da se ona bavi nekim drugim poslom. Jer ona ne radi u interesu ove države, ovoga naroda, ona radi u interesima nekakvih tabletizacije, školstva i ko zna kakvim. I ona u biti nije politički odgovorna. Politički su odgovorni oni koji su njoj otvorili prostor i dopustili da radi, ali baš što je god volja. Upravo to, jer evo, ono što smo mogli, oni koji su pratili razvoj događanja na Hrvatskim studijima, zapravo predvidjeti reakcije ministrice i njeno ponašanje kada su Hrvatski studiji postali fakultet Hrvatskih studija, zapravo njeno ponašanje prilikom osnivanja studija demografije i hrvatskog iseljeništva. Dekane. Točno, to je već bilo vidljivo, ali pred okolnosti sam imao prigode to vidjeti još i prije. Dakle, sad kroz ovu cijelu raspravu podsjetio sam se na jedan intervju koji je dala 28. ožujka 2017. godine, tada još u svojstvu predstojnice katedre profesorice Sveučilišta u Zagrebu, a ja sam tada bio na dužnosti ministra. I u tom trenutku kada je štrajk na Hrvatskim studijima izbio i na vrlo neprincipijelan način se uključila u to i tražila je, dakle, i od mene, odnosno od vlasti da se umješa u nešto što sam definirao tada autonomijom sveučilišta i potpuno jasno definirao kao ministar da čelnik izvršne vlasti nema pravo dirati se u statusna pitanja sveučilišta. To je nešto što piše u Ustavu i to je nešto što je meni posve samorazumljivo. Međutim, i sad kad pogledam tu izjavu kojom je tada vrlo neprincipijelno se očitovala, prije svega o vodstvu Sveučilišta u Zagrebu, o rektoru Borasu i o mjerama koje je poduzimalo sveučilište, ne samo rektor, nego i senat, i doista ima jedan dio u kojemu izričito se ismijava sa onim kako senat postupa, može se vidjeti kako ovo što ste kazali ne potječe to od jučer, niti je vezano samo za ovaj jedan, nazvao sam ga, posljednji pokušaj ali u odnosu prema Hrvatskim studijima, nego ima svoje korijene koje sežu puno dublje u povijest. Tako da mene to na neki način ne čudi, međutim, to isto me čudi način na koji se postavlja u ulogu arbitra u odnosu i na pravosudna tijela, na ako sud donese nešto, očitovanje o zakonitosti, recimo u ovom slučaju upisu u sudski registar ustanove. I prije toga, ali uzmemo sad ovaj posljednji čin. Ako je sud uvažio žalbu i ušao u meritum stvari i obrazložio sve kako je po zakonu o ustanovama, po zakonu o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju, i doista u pravnoj državi sudovi su, odnosno pravosuđe ti koji tumače zakonitost nekog postupanja, onda sve to skupa omalovažiti i kazati da je, može se olako bilo što osnovati i dati na financiranje, to je stvarno po mojem mišljenju neprimjeren način na koji čelnik izvršne vlasti jednog resora se odnosi prema pravosuđu. Ali vidimo da nekada određeni, recimo tako,
prorektor je kazao, ideološki zazori utječu na ljude pa onda ih zaslijepe u njihovom prosuđivanju. Ali veliki problem je zapravo bio i širenje neistinitih stvari, odnosno davanje lažnih informacija, poput onih da je rektor Boras imenovao dekana, da on to nema pravo, a jasno u odluci piše o osnivanju ustanove Fakulteta Hrvatskih studija da rektoru se daje pravo da imenuje vršitelja dužnosti dekana i privremeno fakultetsko vijeće koje je dužno osigurati rad novoosnovanog fakulteta i donijeti se temeljne akte. Tako je. Točno, to je po zapravo zakonu o ustanovama, način na koji se imenuje privremeni ravnatelj ustanove dok se ne oforme sva tijela i preuzmaju svoju dužnost. Ovo je jedna, od benignijih. Tako je, ali ovo je jedan od primjera. Ali da se vratimo, to će kolega student možda još bolje, jer je on to doživio sa druge strane, da se recimo ovu liniju zastrašivanja koja je išla, kako god se neki pomak u ovoj reformi napravio, oni su već pisali članke gdje će Hrvatski, sjećam se da ona jedan zaslijepljeni, totalno fanatični protivnik sve ove reforme, jedan novinar jednog obskurnog portala, da ga sada ne reklamiram, je već studentima davao naputke na koje bi fakultete mogli preći. I to kad je bilo sa odjelom već priča, već su oni radili neke pripreme kako će studenti prelaziti na koje, zastrašivali su i kako neće moći studirati, kako će izgubiti pravo na studij. E sad gledajte, kad je došla ova zadnja situacija, ovo im je bio zadnji, tako je ovaj naš dekan u svom priopćenju danas oglasio zadnjom šansom, jer više takvih šansi nema. Ovaj im je bila zadnja šansa kao upis u sudski registar će oni zaustaviti, jer to će DORH zaustaviti, ne znam, vojna policija i ne znam kako su oni to sve bili zamislili. E, onda su već davali izjave da to znači da će se Hrvatski studiji ugasiti, imate, to su zadnje. Onda veliki autoritet u svim područjima ljudske djelatnosti Vilim Ribić je rekao da taj fakultet više ne treba financirati javnim sredstvima i tako dalje. Dakle, te apokaliptičke laži kojima su terorizirali prije svega studenta, ali možda bi naš kolega koji je bio student mogao reći kako je to iz njihove perspektive. Ali evo, ja ću recimo, bio sam na službenoj mrežnoj stranici tog sindikata, pa kronološki slagano, naslovi su im vezani isključivo za Hrvatske studije. Od osnivanja Fakulteta Hrvatskih studija prožeto nezakonitostima. Fakultet Hrvatskih studija u ovom trenutku ne djeluje zakonito. Priopćenje, alarmantna situacija u vezi Hrvatskih studija i tako dalje. To je zapravo širenje dezinformacije što bi trebalo biti samo po sebi kazneno djelo. Zahvalni da ste to nabrojali, jer ovdje sada kada sam pripremao priopćenje vezano za ovu rješenje Visokog trgovačkog suda, onda smo prebrojali sve odluke pravosudnih tijela i ustanovili da je taj isti nezavisni sindikat znanosti visokog obrazovanja u 27 slučajeva koji su odnose neposredno na pitanje Hrvatskih studija izgubio sve do jednog proces. I moram dekana korigirati, danas smo dobili 28. Iako na Hrvatskim studijima zaista poznavajući studente i profesore nitko nije vjerovao u sve te dezinformacije, svi su znali u kojem smjeru Hrvatski studiji idu, ali ipak je danas nekakvo olakšanje i osmijeh na licima svih na Hrvatskim studijima. Pa ja mogu reći, ta atmosfera je vidljiva prije svega među studentima i zaposlenicima i moram kazati, koliko god sam bio uvjeren da to nema nikakve pravne osnove za osporavanje, zakonito je osnovano, Vrhovno tijelo sveučilišta, Senat je to donio na ispravan način, ali opet određeni pritisak je postojao jer u javnosti je
ovo što ste nabrojali, sindikat s jedne strane, ministarstvo i tako dalje, izazvalo određenu zbunjenost, ljudima je bilo neugodno, pogotovo studentima koji su se onda u nekoliko navrata na svojim tijelima o tome očitovali. Ja bih volio da evo, i kolega kaže njihovo iskustvo. Evo, kolega je tu s nama, Vlatko, vi ste znači, član studentskog zbora Fakulteta Hrvatskih studija, prije toga ste bili član studentskog zbora Hrvatskih studija, ali tako? I jedan ste od studentskih predstavnika u fakultetskom vijeću. Činjenica je isto tako što je, ne znam kako su to baš propustili i mediji i tijela državne uprave, da je studentski zbor Fakulteta Hrvatskih studija dao podršku i pohvalio sva ova događanja oko osnivanja Fakulteta Hrvatskih studija. Studentski zbor Sveučilišta u Zagrebu je dao isto tako podršku studentima, samim tim dao i tijelima fakulteta i senatu i sveučilištu. Nakon toga je došla i pohvala i podrška studentskog zbora koji djeluje na nacionalnoj razini. Vi ćete nas malo tu uputiti jer davno smo studirali, pa ne znamo te strukture. Može, idemo kratko u povijest ovih događanja. Dakle, blokada koju smo imali u proljeće 2017. godine i uključeno studenata u tu blokadu, bila je zapravo rezultat neinformiranosti ili nedovoljne informiranosti studenata Hrvatskih studija. Studente se ne može prevariti i studenti ne mogu povjerovati na samo jedan medijski napis i to se je najbolje pokazalo upravo u ovim događanjima koje smo imali, dakle, krajem prošle godine. 10. prosinca 2019. godine, kada su Hrvatski studiji unaprijeđeni konačno u status Fakulteta Hrvatskih studija, studenti su to doživjeli s velikom dozom oduševljenja, zaista. Međutim, onda se dogodila ova medijska opstrukcija i manipulacija u kojem su bili spomenuti, dakle, i student mi studenti unutar polemika nezavisnog sindikata i unutar polemika na određenim internetskim portalima. Studenti su u tome bili pozamašno zbunjeni. Zašto? Pa prvi uzrok je taj bio što su slijedili ispitni rokovi. Dakle, studenti su motivirani postizanjem visokog, što višeg uspjeha na ispitnim rokovima i to im je trenutno bilo najvažnije. Situacija koja se događala u medijima dodatno ih je opterećivala. Međutim, ipak, dakle, studentski zbor Fakulteta Hrvatskih studija je tu morao reagirati, dakle, za sve svoje kolege, za sve naše kolegice i kolege i izdali smo, dakle, naše priopćenje gdje smo, dakle, da ga sada sažmem, tražili podršku studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu u našim nastojanjima da konačno se ova priča sa Hrvatskim studijima i medijska hajka zaustavi u smislu da mi dalje možemo rasti, napredovati i studirati. Ali evo, morali smo tražiti tu podršku upravo da se taj studentski glas sve više čuje. Tu podršku smo prvo dobili od studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu i evo u ovom vrlo kratkom zapravo roku dobili smo i prošli tjedan podršku Hrvatskog studentskog zbora. To je koordinativno tijelo 9 hrvatskih sveučilišta i vijeća studenata visokih učilišta u Republici Hrvatskoj. Ono što je jako važno napomenuti da su sve odluke donesene jednoglasno. A što je još važnije napomenuti je ova kratkoća priopćenja i podrška koje smo dobili. Dakle, svi naše kolegice i kolege u Republici Hrvatskoj su nas uvelike podržali. Nama je drago na tome, zahvalni smo im na tomu, ali mislim da smo i kao studentski zbor Fakulteta Hrvatskih studija uspjeli smiriti situaciju među studentima upravo zbog tih medijskih napisa. Imali smo gotovo svakodnevne razgovore. Svi mi članovi studentskog zbora Fakulteta Hrvatskih studija javljali su nam se studenti, pitali su nas i to nam je bilo izuzetno drago jer su pitali nas, a nisu pitali portale s kojih su čitali. I društvene mreže. Točno, točno. Mi i dalje studiramo, evo, ispitni rokovi su pri kraju, uskoro upisujemo novi ljetni semestar. Nama je to važno. Nama je izuzetno važno i to što moram ovo istaknuti, dakle, uslijed ovih negativnih demografskih trendova, hrvatski studiji su popunili više od 95% upisnih kvota ove akademske godine. Dakle, to je zaista veliki pokazatelj napretka i rasta Fakulteta Hrvatskih studija.
Osim toga, baš i kao jedno od rješenja tog demografskog problema, Hrvatski studiji su ponudili inovativan integrirani studijski sveučilišni program demografije hrvatskog iseljeništva. I ponovno, dakle, iako je dopusnica za izvođenje tog studijskog programa došla uslijed jesenskih upisnih rokova, na Fakultetu hrvatskih studija studira ukupno 37 studenata demografije hrvatskog iseljeništva. Interes, dakle, postoji, hrvatski studiji su visoko na listama prioriteta naših maturanata, a i moja je evo preporuka svim maturantima u Republici Hrvatskoj da dođu studirati na Fakultet hrvatskih studija. Bit će im studentski život zaista jako lijep. Ja sam evo već peta godina sad na Fakultetu hrvatskih studija. Iz prve ruke sam kao student svjedočio ovim promjenama koje su zaista imaju, dakle, takvu narav da unaprijeđuju ustanovu. Mi studenti smo to poglavito osjetili. Dakle, svaki studijski program na hrvatskim studijima ima svoju studentsku udrugu. Te udruge su jedne od čak i najstarijih studentskih udruga. Primjerice, Lucius kao društvo studenata povijesti je najstarije društvo studenata povijesti u Republici Hrvatskoj. Studenti izdaju svoje časopise, organiziraju tribine, znanstvene skupove. Imamo jedno od najboljih menzi i na sveučilištu u Zagrebu, ali dokazali smo i u Republici Hrvatskoj. Kampus je zaista oaza mira i spokoja. Studenti mogu ondje učiti, raditi, boraviti u knjižnici koja je uvijek na usluzi svim studentima i profesorima. Dakle, to su zaista izvrsni uvjeti za studiranje. Uostalom, kada vidimo svu ovu kampanju koja je išla medijsku, kako pozitivno, tako negativno, dakle, hrvatski studiji su izuzetno bitni. Oni su bitni prije svega što su nacionalni, identitetski i kulturološki usmjeren studij. To studenti podržavaju, a očito i maturanti. Ja želim i da i dalje maturanti to podržavaju. Uvijek se mogu obratiti studentskom zboru Fakulteta hrvatskih studija, u sve će ih uputiti i možemo im samo reći dobrodošli na Fakultet hrvatskih studija. Evo, ja ću naglasiti da studenti hrvatskih studija vole svoje hrvatske studije bez obzira imali status odjela ili fakulteta, ali hvala Bogu 10. prosinca na 20. godišnjicu smrti prvog predsjednika Republike Hrvatske, dr. Franje Tuđmana, hrvatski studiji su dobili status fakulteta. Mi imamo doista tako lijep datum, jedan lijep spomendan kao dan fakulteta. Dakle, mi smo do sada imali, ili s obzirom na početak 1992. na drugi datum, ali 10. prosinca 2019. godine Senat Sveučilišta u Zagrebu donio je odluku o osnutku fakulteta i to se poklopilo s 20. obljetnicom sjećanja na smrt prvoga hrvatskog predsjednika, ujedno i lijep datum s obzirom da je taj dan se obilježava i dan ljudskih prava, tako da evo od sljedeće godine, to smo već donijeli odluku, ćemo obilježavati taj datum. Ali ovo što je student kazao doista mene na neki način je vrlo pozitivno dirnulo, ganulo kad vidim kako mladi ljudi ne daju se zbuniti niti opsjeniti onim što netko u javnosti zlonamjerno pronosi i doista ponosan sam i naše studente na Fakultetu hrvatskih studija, ali doista mogu kazati da su pokazali izvrsnu zrelost u rasuđivanju i svi studenti Sveučilišta u Zagrebu kao i Hrvatskog studentskog zbora, što je doista jedan izvrstan primjer koji pokazuje u njihovoj solidarnosti međusobno, a ujedno htio bi to spomenuti kad smo ovaj dan osnivanja fakulteta spomenuli da je i u akademskim tijelima i na senatu gdje se tražila dvotrećinska većina kojom se donosi odluka o osnivanju fakulteta i tu pokazano od nazočnih profesora ili članova senata 95% je glasovalo za tu odluku. Dakle, ono što se
na neki način ili u određenim medijima ili dezinformacijama stječe dojam kao da fakultet izazvao osporavanje, nije istina. U akademskim tijelima on je vrlo dobro prihvaćen i razumijevan. Ovo što je kolega dekan kazao za za stanje duha, tako da kažem, u tijelima sveučilišta, doista je to bilo. Bilo samo na senatu dva glasa protiv, jedan suzdržan, što je kad se donosila odluka o osnivanju fakulteta. Kad povežemo to stanje stvari na sveučilišnim tijelima i ovo što je kolega Vlatko govorio ovim o rejtingu hrvatskih studija unatoč tom konstantnom sustavnom ocjenjivanju, ima daje još jedan aspekt ove cijele situacije i ove društvene uloge i situiranosti hrvatskih studija u ukupni društveni i politički život, a to je da je na tom primjeru dokazana nemoć agitacijskog novinarstva. Dakle, po nekakvim onim dojmovima koje je čovjek imao, znate, kad vas iz dana u dan, mjesecima, pa ste godinama, to je trajalo 5 godina. 5 godina sustavnog ocrnjivanja, po nekakvim tim, ajmo reći, prognozama, PR-ovskim, odnosno marketinškim, mogu zaključiti da tu niko živ neće doći. Međutim, dogodilo se upravo obrnuto. To je sad najbolje popunjeno društveno-humanističko visoko učilište. Dobro, tu je i kvaliteta onih koji su na hrvatskim studijama, tu nam je Filozofski fakultet jako puno pomogao jer je jedan dio vrlo kvalitetnih kadrova u sklopu sječe neistomišljenika na tom fakultetu došao na hrvatske studije. Tako da kad sve ti faktore uzmemo u obzir, onda imamo sad jednu već afirmiranu, etabliranu, vrlo interesantnu, atraktivnu instituciju, a sad da ne govorimo u toj cijeloj sad atraktivnosti, možda jedan od konceptualno najbitnijih uspjeha ove reforme, to je stvaranje čvrstog kulturološkog profila hrvatskih studija. To je možda, to smatram vrlo bitnim, možda je to ovdje važno ipak naglasiti posebno. Dakle, u sklopu onog reakreditacijskog postupka, taj reakreditacijski postupak je značio tri papira, tako da kažem, iz njega su proizvedena. Najprije je to bilo izvješće stručnog povjerenstva koje je došlo tamo, to je međunarodno stručno povjerenstvo koje je uočilo tamo da je to jedna institucija koja nije koherentna, nema fokus, nema misiju, nema profil, nema status, tako, sve je to lijepo nabrojano. Međutim, oni su na jednom mjestu u svom izvješću, ja ću to pročitati, jer smo smatram vrlo, vrlo bitnim za ovu cijelu, uočili u čemu je glavni problem i dali su jednu vrlo pogođenu preporuku. Rekli su ovako: ključni izazov za visoko učilište bit će razvoj koherentnog, prepoznatljivog identiteta i s njim povezanog fokusa na studijske programe i znanstvenu djelatnost. Taj identitet može, ali i ne mora biti povezan sa originalnim konceptom hrvatskih studija, iako stručno povjerenstvo preporučuje određeni kontinuitet tih studija. Slična, ali manje restriktivna i suvremenija alternativa da se visoko učilište usredotoči na kulturni identitet općenito, u kojem će Hrvatska predstavljati samo jedan primjer mnogih manjih europskih država. Ovo je toliko bitna prvo kvalifikacija u smislu detektiranja stanja i u smislu dobrog savjeta i dobre preporuke, i upravo smo to ostvarili kroz ovu reformu. Mi smo te nepovezane studijske programe, imaju oni sad jednu jedinstvenu strukturu, kroatološku, metodološku i europsku, odnosno globalnu, svjetsku, kulturološku, da. To je na samoj strukturi, ali su svi programi sada fokusirani kulturološki, tako da je to jedan jedinstveno učilište, visoko učilište u sklopu Zagrebačkog sveučilišta koje je na taj način konstituirano. I time su otpali svi oni prigovori koji se cijelo vrijeme vukli o paralelizmu studija sa drugim studijima i tako dalje. I mi smo sad, to se vidi na taj način, jer kroatologija je zapravo hrvatska kulturologija, tako da kažemo ova posebna, kako su oni rekli. Ali smo mi sad uveli u sve studije tu jaku kulturološku poantiranost, jednu kompaktnu strukturu, i na taj način su hrvatski studiji osigurali sigurno mjesto, odnosno siguran položaj unutar sveučilišta u Zagrebu.
Zagrebačko sveučilište, iako su neka druga sveučilišta imala studij kulturologije, Zagrebačko sveučilište nije imalo taj studij, a posebice nije imalo uopće tako nekako usmjeravanje drugih studija kad nije imalo ni temeljni studij kulturologije. Mi smo sada odsjek za filozofiju, odnosno studij filozofije, pretvorili u studij filozofije i kulturologije. Na dodiplomskoj razini se zove tako, na diplomskoj razini se račva na studiji kulturologije i na studiji filozofije. Da ne govorimo da i studij demografije i iseljeništva je također impregniran kulturološkim supstratom, jer u biti što znači hrvatsko iseljeništvo? To znači da su pripadnici ovog naroda i svoje domicilne kulture iskoračili u neke druge kulture, da razvijaju se zanimljive i produktivne kulturne ili kulturološke, kako hoćete, interakcije. I to je sve to na hrvatskim studijima došlo do izražaja, došlo do njene povezanosti, kompaktnosti, i hrvatski studiji su doista dobra institucija, da ja razumijem tu bjesomučnost napada, jer doista ne bi bilo dobro da u Hrvatskoj postoji nešto jako kvalitetno. Ovo što je sad dotaknuo prorektor, to je jedan aspekt koji je dodatno potenciralo uvođenje prošle godine studija demografije i hrvatskog useljeništva. Mi smo imali zapravo od osnivanja tu dimenziju i započeli smo i tada već s, recimo tako, hrvatskim studijima koji su tad postojali u Kanadi, u Australiji i tako dalje, u Južnoj Americi, povezivanje. Međutim, sada smo to osmislili u ovom smislu kako je opisan, i ono što je jako lijepo vidljivo sad bilo, koliko su ljudi u iseljeništvu, dakle Hrvati u iseljeništvu, prepoznali značenje tog studija i njegovu ulogu. I sada kada je ova cijela rasprava u javnosti izbila, to mene je doista dirnula pažnja kojom su naši Hrvati u iseljeništvu pokazali da prate rad i da se brinu za sudbinu zapravo naše ustanove. Pisali premijeru, vi ste to spomenuli, dakle, evo, dva pisma koja su uputili, s jedne strane jedan od bivši predsjednik Udruge za hrvatske studije u Americi, profesor dr. Ante Čuvalo, i s druge strane svijeta je iz Australije predsjednik Hrvatsko-Australskog kongresa gospodin Stjepan Asić. Međutim, dodao bi još i najnoviji posjet koji je me doista ganuo, to je bio predsjednik savjeta Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodin Ivan Grbešić, koji je osobno došao u posjet fakultetu, meni kao dekanu je pisao da bi on želio posjetiti fakultet hrvatskih studija, da bi se želio upoznati sa stanjem o kojemu je nešto čuo i čita, jeli, i izraziti nam potporu. Ja ga prije toga nisam poznavao, ali kad sam ga primio zajedno sa svojim suradnicima, doista je to bilo prekrasno, više od 2 sata smo se zadržali u srdačnom i vrlo podrobnom razgovoru, kojemu je on sam, jeli, svoje perspektive preko oceanske potvrdio koliko važnu misiju ima naša ustanova za Hrvate u useljeništvu, i to je ono što i nama svima daje veću odgovornost za ono i pokazuje osobitost te naše misije, koja nije samo u pukom poučavanju studenata, nego joj pripada i određena uloga u povezivanju domovinske iseljene Hrvatske. Tako da, evo, i to je jedna... Da, ja bih rekao da su dva aspekta. Ova podrška koja je došla iz hrvatskog iseljeništva je bila dragocjena, i to treba stvarno zahvaliti našim iseljenicima koji su u pravo vrijeme vrlo energično stali u obranu hrvatskih studija, jer su shvatili o čemu se radi. Dakle, to je riječ prije svega o političkoj podršci. Moja je procjena, možda nije točna, da bi ove destrolucijske snage uspjele spriječiti formiranje studija demografije i hrvatskog iseljeništva da nije bilo rezolutne podrške iz hrvatskog iseljeništva.
Neću niti spominjati toliko su odvratni epiteti koliko smo dobili iz nekih manjinskih tiskovina. No, ja ću spomenuti prorektore, nećete se ljutiti što vas prekidam, ali Srpske novosti su pisali o ustaškim studijima i prozivali profesore i nositelje. Hvala da ste to rekli, jer meni je to toliko nekako ogavno da se nisam usudio niti reći, ali dobro je da ljudi znaju da su karte moramo konačno staviti na stol i treba pitati koja je njihova motivacija. Da li bi hrvatska nacionalna manjina u Vojvodini, recimo Tomislav Žigmanov kojeg osobno poznajem, ja ga ne mogu zamisliti ulozi da bi nazivao četničkim studijima ako bi Srbija odlučila raditi neke studije gdje bi proučavala srpski nacionalni identitet i čuvanje srpske kulture. Nemoguće. A to, i to se gledajte, to se financira državnim sredstvima. To je Pupovče pogon za proizvodnju ustaštva, ja ga tako nazivam, dobiva velika sredstva, a onda pišu o tome kako neki drugi, recimo za naše neke projekte su znali pisati, kako to poreski novac poreznih obveznika i ovakve stvari. Dakle, za izravnu proizvodnju nacionalne nesnošljivosti u Hrvatskoj se odvajaju državna sredstva. I sad vidite koliko sad hrvatski, ono što vam na početku rekao, da su hrvatski studiji postali lakmus za detektiranje raznih političkih i društvenih procesa u Hrvatskoj i da su toliko bitni jer se tu vidi što se inače ne vidi. Ali bi još istaknuo jedan aspekt uloge iseljeništva, što sam i osobno doživio. Ja mislim da je nama uloga iseljeništva iznimno bitna, osim u ovoj političkoj podršci identitetskim stvarima, zašto smo mi ovdje svi zahirili, a posebito naše te državne strukture i političke, pa i stranke koje se zaklinju na nekakvu državotvornost, oni smatraju da je to neukusno o tome govoriti, onda recimo, kad ste ovo je vlada HDZ-a koji drže ruku na srcu kad se pjeva himna, a u toj vladi oni uništavaju identitetsku instituciju. Razumijete, mislim, to su apsurdi koje treba reći javno da se zna o čemu se radi. Ali hoću reći jedan drugi aspekt ove naše, gdje nam je potrebna pomoć iseljeništva. To je emocionalni oporavak nacije. Mi smo svi, analizirajmo sami sebe, mi smo pod tim destrolucijskim orkestrom koji nas truje iz dana u dan, kontinuirano, sustavno. Mi se ne usudimo više govoriti o nacionalnim interesima, nacionalnom identitetu, brigi za opstanak naroda, to je sve nešto za njih zastarjelo, nešto što bi oni ili onda to povezuju s drugim svjetskim ratom, naravno, jel, svode na te stare skeme. Zato ja sam osobno, kad sam slušao ove naše neke povratnike iz Latinske Amerike koji nastupaju u ovim našim emisijama, tu jednu iskreni taj patriotski osjećaj koji smo mi zatomili. Mi ga ne smijemo sad pokazati, nas je stid, razumijete? Zašto? Jer te on popljuje odmah te nađe ove etikete, da si ovo i ono. Kod tih ljudi je taj patriotizam sačuvan. I mi moramo to od njih sada učiti, ono isto ko kad dobije neko, mi smo dobili nacionalni moždani udar. Znate, onda morate ponovo učiti riječi ovo. Mi sad moramo se učiti patriotskom osjećaju od naših iseljenika. Jer smo dobili, mi smo preživjeli kolektivni moždani udar, nacionalni. Jer više ne možemo uopće govoriti normalnim patriotskim jezikom, jer je to odmah nešto devijantno. Nije poželjno. Okay. Ja sam na ovom primjeru, kad sam spomenuo gospodina Grbešića, prvo me fasciniralo čovjek koji je rođen u Kanadi, dakle, i odrastao i tako govori prekrasnim hrvatskim jezikom, ali ne samo to, nego doživljava vlastitu misiju, svoje poslanje, hoda po mnogim zemljama gdje se Hrvati okupljaju i on to doživljava kao nešto pozitivno. Sam sam imao prigode osjetiti i kao ministar odlaskom u Karaševo, dakle, te su Hrvati u Rumunjskoj stoljećima žive potpuno daleko i mislite da je to udaljeno. Imaju svoje škole, zadržali su jezik, zadržali su kulturu, a ovo što je prorektor sad spomenuo, taj nekakav, recimo, emocionalni, pozitivni osjećaj koji idu prema domovini, to je nešto što bi doista trebalo od njih učiti i vidjeti kako se ti pozitivni osjećaji mogu razvijati. Tako da
mi imamo između ostaloga malo poteškoće u odnosu i u komunikaciji s iseljenom Hrvatskom i zbog toga što je oni toliko vole i kad naiđu na našu hladnoću ovdje, odnosno pogotovo u medijsku, onda nastaju šumovi u toj komunikaciji. Mislim da je i to jedna od stvari koju treba duboko proučavati, jer mi smo narod koji je kroz više od jednog stoljeća u nizu valova doživio da je veći broj sada stanovnika podrijetlom ili rođeni izvan Republike Hrvatske i izvan granica domovine, a kako trendovi demografski idu, bit će vjerojatno ih još više. Mi moramo naučiti se jednostavno živjeti s time da je dio našega nacionalnog bića izvan granica i da mi a u sadašnjim uvjetima u svijetu povezanosti i komunikacije je nešto što treba održavati. Koji je prostor toga povezivanja, odnosno komunikacije? Pa to je između ostaloga ovaj kulturni identitet. I tu ima posebnu ulogu onda upravo naše učilište. Tako, upravo to. Važan dio Fakulteta hrvatskih studija su studenti. Vlatko, sad maturanti kreću u pripreme za državnu maturu, odlučuju se, možda još i ne znaju gdje bi se upisali, što im pojedini fakulteti nude. Evo, imaju jedan fakultet za koji mnogi koji su bili, pa makar jedan semestar, mogu reći samo lijepe riječi, pa vi kao student možete li vi reći mladim ljudima zbog čega studirati i zbog čega upisati hrvatske studije? Dakle, dva su temeljna motiva koja bi trebala voditi hrvatske maturante da dođu na Fakultet hrvatskih studija. Prije svega riječ je o kvaliteti studijskih programa, nastavnom osoblju, ali i spoznaje o nastavi organiziranoj u malim skupinama. Dakle, nama to jako odgovara jer tu dolazimo do većeg isticanja studenta kao individualne buduće akademske osobe. Ono što je isto jako važno je da su, dakle sada govorimo o studijskim programima na Fakultetu hrvatskih studija koji se dijele dakle na preddiplomsku i diplomsku razinu, a sa dvopredmetnim studijom demografije hrvatskog iseljeništva riječ je o integriranom studijskom programu u prijevodu 3+2, to jest dakle zajedno preddiplomski i diplomski studij. Svi studenti Fakulteta hrvatskih studija, znači budući magistri Fakulteta hrvatskih studija, su poželjni zaposlenici u tijelima državne, javne, lokalne uprave, samouprave, u području civilnog sektora, u medijima, u znanstveno-istraživačkim ustanovama, u hrvatskim predstavništvima u inozemstvu, tu je posebno važan studij demografije hrvatskog iseljeništva, ali i u odgojno-obrazovnom sustavu. Moram naglasiti da sve studente koji polaze nastavničke programe na Fakultetu hrvatskih studija hvale svi na stručnim ispitima, upravo zbog toga najbolji pokazatelj je visoka prolaznost studenata Fakulteta hrvatskih studija. Dakle, ta naša metodička, didaktička, psihološka i pedagoška osposobljenost je očito vrlo visoka. Stožerni studij na Fakultetu hrvatskih studija zasigurno je studij kroatologije, to jest studij hrvatske kulture. Gdje se zapošljavaju kroatolozi? Kroatolozi se mogu zaposliti u diplomaciji, u hrvatskim i europskim tijelima, također u području odgoja, obrazovanja i kulture. Evo, prošle godine su je kroatolozima dana i dopusnica da mogu predavati i u osnovnim i u srednjim školama, što je izuzetno važno, jer sam studij hrvatskog jezika ograničava poznavanje isključivo hrvatskog jezika. Studij kroatologije ipak to proširuje. On to proširuje na znanje o, dakle, jeziku, književnosti, likovnoj i glazbenoj kulturi, prirodnom i povijesnom nasljeđu, ali i o hrvatskoj kulturi koja je u suodnosu s europskim i ostalim kulturama. Studij filozofije i kulturologije, dakle, studenti toga koji završe taj studij se mogu zaposliti u javnom i privatnom sektoru i oni su tu poglavito važni za zahtijevanje vrsnosti u dijalogu, dakle koji će ih poslodavci zasigurno tražiti, razumijevanju potreba sugovornika, kritičkom mišljenju i analitičkom izražavanju. Tu je studij sociologije,
gdje bi se zaposlili studenti sociologije. Pa oni su dakle poželjni u agencijama za istraživanje tržišta, ispitivanje javnog mnijenja, konzultantskim tvrtkama za poslovno savjetovanje, jer su oni ipak metodološki osposobljeni. Oni mogu dakle interpretirati određene društvene procese, vrednovati i djelovati u svrhu njihova poboljšanja, ali mogu dakle djelovati i kao profesionalni dakle magistri sociologije u institucijama ekonomskog, političkog, ali ponovno i kulturnog karaktera. Što se tiče studenata povijesti, što sam i sam, dakle, mi smo zapošljivi na razini odgojno-obrazovnog sustava u školama, u medijima, u muzejima, arhivima, znanstveno-istraživačkim zavodima i svim onim ustanovama koje zahtijevaju dubinski istraživački rad. Ovdje ne možemo nikako zaboraviti da je na Fakultetu hrvatskih studija stasalo 120 doktora znanosti gdje prednjači studij povijesti, dakle poslijediplomski studij povijesti. To je jedna od visokih motivacija za upis toga programa. Studij komunikologije omogućava dakle stjecanje praktičnih znanja i sposobnosti iz agencijskog, radijskog, televizijskog i tiskovnog novinarstva te popularnih danas odnosa s javnošću. Oni se mogu dakle zaposliti u informativnim agencijama, tiskovinama, na radijskim i televizijskim postajama, na internetskim portalima, ali i u, kao što sam već rekao, konzultantskim agencijama i odjelima za odnose s javnošću. Imamo vrlo inovativan studij psihologije jer je jedan od najsadržajnijih studija psihologije uopće u Republici Hrvatskoj. Naši magistri psihologije mogu se zaposliti u ustanovama koje se bave organizacijom, ljudskim potencijalima koji su danas izuzetno bitni, ali i u istraživačkim institucijama. Mogućnost dakle njihova zapošljavanja je izuzetno široka. Dakle, oni mogu ići od odgojno-obrazovnog sektora putem znanstveno-istraživačkog sektora, ali i ovog praktičnog ekonomskog sektora. I konačno, evo, naš zadnji dragulj u kruni, definitivno studij demografije i hrvatskog iseljeništva. On je jedan interdisciplinaran studij, dakle u kojem se tijekom studija razvijaju znanja i sposobnosti vezane za stanovničku i iseljeničku problematiku, temeljem kojih pridonose razvoju svekolike hrvatske populacije. Ukupno razumijevanje stanovništva kao najvažnijeg čimbenika svakog društva i prostora omogućuje im zapošljavanje u sustavima nacionalne, regionalne i lokalne uprave, hrvatskim predstavništvima u inozemstvu, znanstveno-istraživačkim ustanovama, sigurnosnim sustavima i sl. Čuli smo i da se uskoro priprema još jedan inovativni studijski program koji bi trebao zaživjeti od buduće akademske godine 2020-2021, a riječ je o studiju odgojno-obrazovnih znanosti. Dakle, ja sam sad nabrojio ukupno 8 studijskih programa koje je moguće studirati na Fakultetu hrvatskih studija. Tu su i 3 studijska programa za poslijediplomski studij. Riječ je dakle o studiju povijesti, kroatologije i filozofije. Što reći nego dobrodošli na Fakultet hrvatskih studija ponovno. Mi smo kao studenti na raspolaganju svim maturantima, slobodno nam se mogu javiti kao studentskom zboru, uputit ćemo ih u naše djelatnosti, obavezno neka posjete službenu web stranicu Fakulteta hrvatskih studija, tamo će vrlo pregledno moći doći do informacija, mogu se javiti dakle našim administrativnim tijelima i samo neka nam dođu. Kome god se obrate dobit će odgovor. Točno. Evo, profesore Barišić, ne mogu ne spomenuti u ovoj emisiji koliko prijatelji, profesori i studenti hrvatskih studija vole hrvatske studije, koliko su oduševljeni i sretni zbog toga što su hrvatski studiji postali fakultet, a to je, ako se ne varam, bilo za Božićni domjenak vaš prvi nastupni govor kad ste se obratili, kad su čak svi ustali i pljeskali. Da, pa mislim da to kao ni ministar niste baš pa tako nešto ne može se u tom obliku doživjeti. To je bilo doista za sve nas jedan veličanstven događaj, jer je ovo što je student kazao dugo
se porađao naš fakultet i onda s velikim olakšanjem smo dočekali. Nešto malo, evo ovdje smo imali poteškoća i osporavanja, ali doista je veliki je to događaj. I mislim da i Sveučilište u Zagrebu s našom ustanovom, s našim fakultetom dobilo jedan vrijedan prinos. Naš fakultet ima svoje mjesto i nadam se da će dati svoj prinos. A ovo što smo čuli, i studenti su motivirani kroz to što je ustanova proživljavala, i oni su stasali, sazrijevali, a pogotovo su nastavnici to doživljavali i kao još veću motivaciju i veću odgovornost da se pokažu i da se kvalitetom dokažu. Ja se nadam da će onda to omogućiti ustanovi da se i dalje razvija. Evo, kolega Vlatko je pozvao sve mlade da slobodno dođu na kampus, na Borongaj, da evo ako žele i upišu hrvatske studije. Prije nego što vi kao dekan i vi kao prorektor sveučilišta uputite svoju završnu riječ, prorektore, dozvolite da vam ja čestitam na odlikovanju koje ste primili od predsjednice Republike Hrvatske. Hvala lijepa. E sad, to je bilo odlikovanje za doprinos u znanosti. U filozofiji i bioetici. Pa to sve što sam napravio, sad sam donio sa sobom na hrvatske studije, jel? Posebice ove rezultate iz područja bioetike, što je jedna potpuno nova disciplina i gdje smo mi u Hrvatskoj isto tako postigli velike rezultate. To je što se tiče odlikovanja. A što se tiče hrvatskih studija i nešto završno što bih htio još reći, moram biti kratak, jer dekanova mora biti zadnja. Tako je. Dakle, dvojim se da li da šaljem poruku prijateljima ili neprijateljima. Dakle, za prijatelje je naš dragi Vlatko sve lijepo rekao, ja sam se skoro rastopio. A za neprijatelje možda bi bilo dobro im poručiti da se okane čorava posla, sad kad je sve gotovo, neka se okrene jednom kritičkom valoriziranju. Naravno da su hrvatski studiji otvoreni za svaku kritičku prosudbu, pa ono, nekad malo hvale, nekad kritiziraju, nekad napadaju i tako dalje, ali zamislite vi to ono što ja zovem agitacijski novinarstvo, koje je doživjelo krah na primjeru hrvatskih studija, kad neko 4 godine stalno napada. Znate, ne može niko biti tako crn da bi ga 4 godine stalno morao napadati. Jel? To je jedan krah, profesionalni krah, jer to nisu za mene novinari, to su agitatori. Jel? Oni su agitatori određenih ideja, određenih koncepata, ovdje koje sam nazvao destrolucijskim konceptom. Dakle, da se okrenu kritičkom, dakle ne moraju hvaliti, nije u tome poanta, nego kritičko preispitivanje. Valjda ima nešto dobro. Sad kad je ministrica ispucala i Vilim Ribić, kad su ispucali sve svoje adute i pokazalo se da su doživjeli debakl i veliku blamažu, sad je bio vrijeme da se okrene nekakva ta slika i mi ćemo rado na hrvatskim, ja sam i nastavni hrvatskih studija, ne govorim sad kao prorektor, mi ćemo rado sudjelovati u svim takvim raspravama od kojih se može uvijek nešto uvijek će nešto pozitivno izići, ali trebala bi ova era završiti. No, možda bi trebalo ipak za ovaj neviđeni progon koji je došao, mene posebno muči progon iz državnog resora. Ja mislim da je ovo jedinstvena prilika. Ne smije ova ministrica doživjeti mirni kraj mandata, jer će ta sramota ostati na hrvatskoj državi, ostat će na vladajućoj stranci koja drži ruku na srcu dok se svira himna, jer će se pokazati da je u tom mandatu identitetska institucija hrvatskih studija bila izložena takvom zlostavljanju, gdje su centri moći samo gledali, slušali i nisu ništa poduzimali. Možda je ovo prilika da se iskupe u zadnjem trenutku. Dakle, predlažem da se ministrici zahvali na tom njenom negativnom doprinosu ukupno hrvatskom sustavu školstva i znanosti, a posebice za prijestupe u pogledu nacionalnog identiteta za koji se država službeno mora zalagati, a posebice oni koji drže ruku na srcu dok se svira himna. Evo, hvala lijepo. Hvala vam. Dobro, ja bih ipak malo dopunio.
nije da su svi baš gledali ovo skršteni ruku, ipak smo mi doživjeli i potpore ne samo od pravosudnih tijela, nego i kod kao što smo rekli, kod osnivanja pojedinih novih studija i tako dalje, u ostalom od akademskih tijela pa i šire. Ali činjenica jest da je bilo nepotrebnih usporavanja. Ja se nadam da s ovim posljednjim pokušajem da je to iza nas. Ja sam uvjeren i po naravi sam optimistična, promatram stvari s vedrije strane, očekujem da će ustanova doista u sljedećem razdoblju imati mogućnost dalje napredovati i razvijati, da će fakultet neometano moći ostvarivati svoju misiju, razvijati dragocjene sveučilišne djelatnosti koju je naš student tako krasno opisao u hrvatskom, ali i šire europskom prostoru visoke naobrazbe i znanosti, jer Republika Hrvatska pripada tom prostoru, tako je i ova naša ustanova vrlo jedan vrijedan dio u proučavanju, je li to vezano za hrvatski nacionalni identitet i kulturu. Međutim, ono što bih kao posebnu poruku htio na kraju uputiti, to je vezano za buduće generacije koje se odlučuju i žele doći na naše studije. Ja sam malo s vremena na vrijeme se pitao kolike će štete biti od ove negativne javne promidžbe ili dezinformacija koje su se širile i tako. I neki od kolega su postavljali na našem fakultetskom vijeću to pitanje, pa kako ćemo štetu pretrpjeti. Međutim, ima i onih, a među njih spada prorektor, koji kažu da mi živimo doista u uvjetima gdje se zrelo prosuđuje, gdje se može i u negativnoj kampanji zapravo i preokrenuti stvari, gdje ova promidžba je dovoljno za one koji mogu razgrnuti opsjenu, vidjeti bit stvari i prepoznati koje su prave vrijednosti. Nama je to s jedne strane i nastavnicima i studentima pomogli da budemo bolji, da se trudimo, a nadamo se, i to je poruka onima koji se odluče za studije upisati na Fakultetu hrvatskih studija, da će ovdje doista naići i na dobru pozitivnu sredinu i kvalitetnu sredinu, u ostalom i akreditacijska preporuka koja nažalost još uvijek nije potpisana od strane ministrice, ali nadamo se da hoće. Ali bez obzira na to, sveučilište u Zagrebu ima, dakle, i prenijelo je tu dopusnicu i ona vrijedi. Prema toj akreditacijskoj preporuci, naša ustanova Fakultet hrvatskih studija ocijenjen je najvišim ocjenama u području humanističkih znanosti, tako da je i to jedna pozitivna referencija. Dakle, dođite i zajedno s nama razvijajmo i ustanovu Fakultet hrvatskih studija. Evo, istina uvijek dođe na vidjelo. Ja neću reći da je ovo slučaj, nego ovaj događaj je završen za hrvatske studije. Svjetla budućnost je ispred Fakulteta hrvatskih studija. Studentima preostaje učiti i studirati. Dekane, vama i fakultetskom vijeću i profesorima preostaje puno posla. Vjerujem da imate i znam da imate podršku svih svojih djelatnika, gospodine prorektore, gospodine dekane. Vlatko, hvala vam što ste došli u studio Radio Marije. Evo i upoznali naše slušatelje, odnosno prenijeli im pravu istinu, ono što se događalo s Fakultetom hrvatskih studija, odnosno u odnosu ministarstva, pojedinih sindikata i institucije poput Fakulteta hrvatskih studija. Hvala vam na pozivu. Svako dobro svim slušateljima Radio Marije. Hvaljen Isus i Marija.